Povodom 50. obljetnice utemeljenja katedre Čakavskog sabora za povijest Istre iz Pazina, jučer i danas održan je 46. znanstveni skup Pazinski memorijal, ovoga puta u Pazinu i Puli. Tema Pazinskog skupa bila je žena u društvenom, kulturnom i gospodarskom životu Istre, dok se na skupu u sveučilišnoj knjižnici sveučilišta Jurja Dobrile u Puli govorilo na temu Naša sloga i novinstvo u Istri. Naša sloga bila je prva hrvatska novina u Istri, a izlazila je 45 godina. Vrlo je velik utjecaj imala, prije svega politički, ali i obrazovni, pa i jezično što se tiče širenja hrvatskog jezika u Istri. To je vrlo važno jer je većina puka tada, to su bili što se tiče Hrvata, većinom seljaci, govorili su u istarskom narječju. Tako da im je bilo u početku teško razumjeti pisanje, ali nakon što je recimo počelo se s rubrikama na dijalektu, kao što je poznati Jurina i Franina, koji je postao brzo najpopularnija rubrika. Sveučilišna knjižnica sveučilišta Jurja Dobrile u Puli jedna je od rijetkih u Hrvatskoj, napominje Dobrić, koja ima sačuvane gotovo kompletne izvornike naše sloge. Oni su 2007. godine digitalizirani, što ima višestruki značaj. Studenti to istražuju, pišu se diplomski radovi, dakle, mi smo im pojednostavili posao. A osim toga, problem je, kao što sam rekao, da su to vrlo rijetke novine, tako da ni mi nemamo izvornike, nema ni nacionalna knjižnica u Zagrebu, ali mi smo prilikom tog postupka objedinili sve ono što smo mogli naći, dakle u biskupiji, u Pazinu, primjerke, tako da smo dobili jedan idealan, moglo bi se reći, dakle ne fizički komplet, ali svakako za korištenje to je vrlo važno. Naša sloga bila je za Istru početak suvremenog doba i informiranja javnosti, a ono po čemu je specifična u odnosu na cijelu Hrvatsku je to što se obraćala seljaštvu. Većinom su se novine obraćale građanstvu, plemstvu i tako, ovaj put seljaku, znači gdje su davali konkretne upute od toga kako sijati, kako žeti, kako raditi sve moguće poslove i jezikom i stilom koji je bio prihvatljiv seljacima, odnosno stanovništvu koje je pretežno bilo u Istri. Detalje o ovom znanstvenom skupu doznajte u jednoj od naših narednih emisija posvećenoj studentima Indeks.